Na 5 sekundi smo od Narodnog pozorišta, na 10 sekundi od Palate predsjednika, šiblje i smeće. Ali to ne treba da vas brine jer naša magija djeluje u svakom dijelu naše Banja Luke. I evo ga, novi park, novi prostor za uživanje i nova razglednica našeg grada. Ovo je prvo kino na otvorenom u našem gradu gdje ćemo zajedno uživati u ljetnim projekcijama i ugodnim večerima. Ali nešto mnogo važnije od ovoga jeste činjenica da je ovaj park izgrađen u čast 156 optuženih Srba tokom banjalučkih veleizdajničkih procesa, od čega je njih 16 osuđeno na smrt. I taj događaj se zbio baš ovdje na ovom mjestu 1916. godine, na ovom mjestu našeg parka oslobođenja. Mi kroz parkove pričamo priče. Ovaj park govori o jednom istorijskom događaju, ali i o mjestu gdje ćemo u budućnosti uživati u najboljim filmskim projekcijama, ugodnim kulturnim večerima, ali i gdje ćemo bodriti našu reprezentaciju.